Zemljoradnička zadruga Gračanka davno je prešla općinske i entitetske granice i već uveliko sa svojim kooperantima radi na certificiranoj proizvodnji zdrave hrane. Gračanka i ove godine, kao i prethodnih, ostaje glavni nositelj svih aktivnosti u oblasti poljoprivredne proizvodnje. U zadruzi trenutno se vode aktivnosti, vrlo značajne aktivnosti na otkupu svježeg voća i povrća i rade se velike pripreme, a i u toku je otkup svježe šljive. Što se tiče krastavaca Kornišona kao našeg brenda, mi smo ove godine proizvoli preko 300 tona i pri kraju je kampanja, a upravo počinje otkup ostalo vrsta povrća, gdje također planiramo otkupiti još 300 tona ostalog povrća. Dijelom je za industrijsku preradu, a dijelom za svježu potrošnju. I ove godine Gračanka će organizovati proizvodnju sa velikim brojem svojih kooperanata, prateći ih u svim segmentima proizvodnje, od sijanja do plasmana gotovih proizvoda. Radim za Gračanku evo 6-7 godina i sa njima sam dosta zadovoljan. Mada ima malo problema nekad, ovi jedne godine je bilo, ali inače sve je dobro. Pod ulomu uberem otprilike na kraju 7 tona i 800, tako prosjek, nekad i 8 tona. Evo sad sam nabrao 6 tona i 200. Ali ima ovdje još berbe, sigurno 2 tone. Oni nam dadnu sva uputstva, što nam je najbitnije. Sva uputstva dadnu nam, na početku nam dadnu sjeme, gnojiva, uputstva kako treba to raditi, šta treba, obilaze nas redovno. Od ove godine će imati na raspolaganju i vlastitu hladnjaču kapaciteta 300 tona i višestruko uvećan plasman poljoprivrednih proizvoda, naročito šljive, na tržište zemalja Evropske unije. U toku je otkup svježe šljive za konzum, namjenu izvozu, i tu imamo partnere s kojima to radimo. Međutim, tu nećemo napraviti neke značajne količine, jer u pogledu kvaliteta na općini Gračanca i dijelovima općine Srebrni Gračac na kojima mi djelujemo, nema dovoljno kvaliteta šljive, prvenstveno iz razloga što je grad oštetio, napravio oštećenja i u pogledu kvaliteta ta šljiva nije za izvoz, nego nije za svježu potrošnju, nego za industrijsku preradu. I znajući to da će najveći dio šljive otići za industrijsku preradu, tu smo napravili pripreme. Ugovorili smo količine sa prerađivačkim kapacitetima, uglavnom sa tvornicom za preradu voća i povrća Vega Fruit i sa tvornicom Predočanka u Prijedoru. I mi planiramo otkupiti 1000 tona svježe šljive za industrijsku preradu. Trenutno smo nabavili ambalažu, nabavili smo i gajbe koje će biti po terenu, koje će brati naši zadrugari, a i također cisterne u kojima će se transportirati šljiva do krajnjeg kupca. Svoje kooperante Gračanka snabdjeva svim potrebnim repromaterijalom. Imamo preko 5 dunoma, negdje otprilike 5 dunoma plastenika. Pored toga radimo 10 dunoma na otvorenom. Može se lijepo živjeti od poljoprivrede. Nije baš jednostavno, nije lako, ali u svakom slučaju može da se živi kao od bilo kog drugog posla. Evo ovako, vi ostvarujete za sada dugogodišnju izuzetno kvalitetnu saradnju sa Zemljoradničkom zadrugom Gračanka. U čemu se ogleda ta saradnja vaša i šta je to što vama zadruga pomaže? Što se tiče zadruge i suradnje sa zadrugom,
Prije svega dobro je to što imamo unaprijed dogovoren otkup, definisane cijene i dobijemo dozu sigurnosti prije početka godine, prije početka bilo čega. Zadruga se trudi da je prisutna u svemu tome po pitanju repromaterijala i edukacije i svega toga, mada i mi sami velikim dijelom, ono kako smo proširili tu djelatnost, se trudimo da budemo iznad svega dovoljno edukovani, da znamo što treba da radimo i kako da radimo. Po pitanju, ne znam, te edukacije nije nikad falila pomoć da treba, a da njih nema. Svi prodajni objekti su snabdjeveni repromaterijalom od poznatih svjetskih kuća koje bira stručna služba Gračanke, tako da je u poljoprivrednim apotekama zastupljeno sve što je potrebno poljoprivrednicima od repromaterijala, stočne hrane, mineralnih đubriva, zaštitnih sredstava. Zadruga ima preko 200 zadrugara i preko 1200 kooperanata, a djelatnost realizuje na 7 općina. Ono što je značajno ovdje, što je nama olakšalo, je izgradnja jednog zadružnog centra, skladišta, uključujući i ladnjaču kapaciteta 300 tona. Jer smo se tu modernizirali, mnogo je lakši prihvat pakiranje, sortiranje, čuvanje, hlađenje, kao i isporuka poljoprivrednih proizvoda. Mi do sad nismo imali ni ozbiljnije skladište, imali smo nekoliko vrlo mali. Menadžment zadruge čine stručni ljudi koji su privrženi poljoprivredi i zadrugarstvu. Cijeli tim je prošao specijalističko obrazovanje iz raznih oblasti poljoprivrede, kako u zemlji, tako i u inozemstvu. Cilj menadžmenta je kontinuiran rad na uvođenju novih tehnologija i evropskih standarda u poljoprivrednoj proizvodnji.